izborima, u nedjelju, izađite i glasajte za. Glasajte za zaštitu radnika. Glasajte za javno zdravstvo dostupno svima. Glasajte za šansu za mlade ljude u ovoj zemlji. Glasajte za to da se u Hrvatskoj konačno bude moglo živjeti od mirovine. Glasajte za pravdu i za jednaki status svakoga u društvu. Kako se smjenjuje loša vlast i kada? Imate vi dobrih ideja. Smjenjuje se glasačkim listićem. Glasački listić je jači od metka ili vitnjaka. Kada? U nedjelju. U nedjelju je zadnji dan ove loše i pokvarene vlasti. Za sve one koji još uvijek ne znaju za koga glasati u nedjelju, moja poruka vam je, kada se ustanete u nedjeljno jutro, pogledajte svoju djecu, pogledajte svoju unučad i značete odgovor. Značete da im morate dati priliku i da ne smijete potrošiti još 4 godine našeg i njihovog života. Najveći kapital u sve prirodne ljepote, u sva bogatstva, najveći kapital ove zemlje su njezini ljudi. Tome nema konkurencije. Vrijeme je da stavimo glave i glasove skupa, da u nedjelju zajedno, svi zajedno, složno izađemo na izbore i da zaokružimo liste Kukuriku koalicije, sjajne koalicije SDP-a, HNS-a, IDS-a i HSU-a. I da pobjedimo! Još 2 dana i HDZ ide u opoziciju. To je moj pozdrav iz Istre. Još 2 dana, ovo znači pobjeda. Još 2 dana. Ali ne pobjeda radi pobjede. Pobjeda da napokon ova Hrvatska postane dobra zemlja. Lijepa zemlja u kojoj se može dobro živjeti. Dostojanstveno živjeti. Ljudi koji izlaze pred vas ovdje i ljudi koji će sutra voditi vladu, ako dobiju vaše povjerenje, a siguran sam da hoće, sa planom sa kojim izlazimo, mogu ostvariti sve ono što želite, ako većina u Saboru bude neupitna. Dragi prijatelji, još jednom, 2 dana je do pobjede. Ta pobjeda je samo početak posla koji nas čeka. Samo zagrijavanje za veliku utakmicu i za produžetka koji slijede nakon nje. Moramo o tome biti zajedno. Hvala vam što ste se ovdje okupili. Dajte nam povjerenje. Nećemo vas iznevjeriti. To je jedino što jamčim. To je najkraća jamstvena kartica. Živjeli i do pobjede!